Za početak otopimo maslac na pari, dodajemo nasjeckanu čokoladu te dodamo kakao u prahu. Pustimo smjesu da se ohladi. U zdjeli izmiješamo jaja, dodajemo šećer, prstohvat soli te miksamo dok ne dobijemo svijetlu pijenastu smjesu. U smjesu dodajemo prosijano brašno, prašak za pecivo, dodajemo rastopljenu čokoladu i lagano miješamo dok se sastojci ne sjedine. Lim za pečenje obložimo papirom za pečenje, ulijemo dobivenu smjesu, poravnamo je i pecimo u pečnici zagrijenoj na 200 stupnjeva 6 do 7 minuta. Gotovu roladu izvadite iz petnice, preokrenite je na čisti papir za pečenje. U 2 deka mlijeka ulijemo čep ruma. Zatim to istom smjesom natopimo biskvit. Biskvit moramo pažljivo zarolati po kraćoj strani i ostavimo ga dok se potpuno ne ohladi. Radimo nadjev. U mascarpone dodajemo slatko vrhnje, žličicu ekstrakta vanilije te šećer u prahu. Kratko miksajmo dok ne dobijemo glatku, čvrstu kremu. Za čokoladni preljev vrhnje zagrijemo do vrenja, dodajemo nasjeckanu čokoladu, miješamo dok ne dobijemo lijepu smjesu. Ohlađeni kolač pažljivo odmotajmo. Premažemo kremom od mascarpone sira. Te ga ponovno lagano rolamo u roladu. Čokoladni preljev koji smo prethodno napravili, ostavili smo da se malo ohladi. Dobro ga promiješajmo te prelijemo roladu. Prije posluživanja bilo bi dobro da kolač dobro ohladite u hladnjaku. Mogu reći samo za kraj da ovako jednu ukusnu sočnu roladu još nisam probao.